Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima televizije Jadran. Ostanite s nama i pogledajte što izdvajamo. Otvorene nove studentske prostorije u preuređenoj zgradi nekadašnjeg Pomorskog fakulteta u Splitu. Preobrat iz Ministarstva za demografiju, obitelj i socijalnu politiku. Osobe s invaliditetom ne ostaju bez asistenata. Povodom večerašnje premijere filma o Antonu Kikašu pod nazivom Nisam se bojao umrijeti, splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja primio Antona Kikaša. U sklopu projekta Turneja 3 Grgura u Muzeju grada Splita otvorena izložba zbirke suvremene svjetske keramike. U preuređenoj zgradi nekadašnjeg Pomorskog fakulteta u Splitu danas su otvorene nove studentske prostorije. Riječ je o objektu većem od 800 metara kvadratnih koji će značajno podignuti kvalitetu studiranja u Splitu jer će imati jedinstvenu namjenu u Republici Hrvatskoj. Naime, u njemu će se pronaći sadržaj koji će studentima Splitskog sveučilišta sustavno pružati podršku kako bi ih se osnažilo za djelovanje kroz udruge te im pružilo pomoć za uspješno studiranje i svladavanje akademskih obveza. Rektor sveučilišta u Splitu Šimun Anđelinović i Petar Ramljak, predsjednik studentskog zbora sveučilišta u Splitu i predsjednik Hrvatskog studentskog zbora, zajedno su prerezali vrpcu i tako svečano otvorili nove studentske prostorije. Mi smo ovaj prostor dobili temeljem toga što je naš Pomorski fakultet prešao u kampus, pa se oslobodio ovaj prostor. On je jako kvalitetan što se tiče prostornih uvjeta, tako da smo odlučili sve naše udruge studentske koje su sveučilišne, sve organizacije koje se bave studentskim standardom, studentski zbor, zatim udruge studenata sa invaliditetom, naše savjetovalište staviti u ovaj prostor, tako da dobijemo jednu interdisciplinarnost među studentima, da međusobno surađuju na zajedničkim interdisciplinarnim projektima. Sveučilište u Splitu je u nove prostorije uložilo dodatnih 300 tisuća kuna u smislu preuređenja prostorija koje su spremne za korištenje. Predstavnici studentskog zbora složni su kako će nove prostorije mnogo značiti studentima, no neće baš sve studentske udruge biti smještene u zgradi nekadašnjeg Pomorskog fakulteta. Neke udruge već, studentske udruge, već imaju prostore po kampusu, neki unutar studentskog centra, neki na sastavnicama, tako da nisu zapravo svi ovdje zastupljeni, ali velika većina i možda čak ove najaktivnije udruge, izuzev neki koji su na sastavnicama, tako da na ovaj način vjerujemo da će se aktivnost ovih udruga koje su tu zastupljene i studentskog zbora uvelike povećati. Preuređena zgrada nekadašnjeg Pomorskog fakulteta u Splitu popularno se zove Studentuša. U njoj će se između ostalog naći 7 studentskih savjetovališta, medicinsko, psihološko, pravno, savjetovalište za međureligijski dijalog, za upravljanje karijerama, kineziološko i savjetovalište za studente s invaliditetom. Tu se nalazi još udruga naša Alumni, znači krovna udruga sveučilišta, a odmah do nje preko puta se nalazi prostorija za međunarodne studente čija je udruga sada u osnivanju. To su ovi naši formalno pravni razlozi zašto njih danas nema tu. U prostoriju koju se ovdje nalazimo je rezerviran prostor za Centar za društvena i humanistička i umjetnička istraživanja. Dolje u prizemlju vidjeli ste da smo opremili prostor i normalan pristup studentima s invaliditetom gdje se nalazi Ured za studente s invaliditetom. Tako će svoje mjesto u novim prostorijama između ostalih naći udruge Split Misli, Invictus Mare, udruga Studenti za studente, Debatna unija, Oceanus i sekcija za neuroznanost. Uređene su i zajedničke društvene prostorije koje će služiti za održavanje sastanaka i radionica. Nakon što je u medijima odjeknula informacija da zbog administrativnih zavrzlama i raspisivanja novog natječaja osobe s invaliditetom ostaju bez asistenata, a sami asistenti bez posla, danas se dogodio preobrat. Iz Ministarstva za demografiju, obitelj i socijalnu politiku stigla je vijest kako se to ipak neće dogoditi jer su za korisnike i asistente pripremili takozvane prijelazne ugovore koji vrijede za naredna 4 mjeseca, nakon čega se očekuje sklapanje novog ugovora za nastavak projekta osobne asistencije.
Jednogodišnji projekt osobne asistencije financiran iz Europskog socijalnog fonda kojeg provodi Ministarstvo za demografiju, obitelj i socijalnu politiku u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i udrugama koje okupljaju osobe s invaliditetom privodi se svom kraju. Završetkom mjeseca listopada tako je 500-tinjak osoba s invaliditetom zbog procedure provođenja novog natječaja trebalo ostati bez svojeg asistenta. U Splitskom društvu za multiplu sklerozu čak 11 osoba koristi pomoć asistenata koji su im u svakodnevnom životu neophodni, pa su s nevjericom dočekali informaciju da će narednih nekoliko mjeseci zbog administrativne procedure provođenja novog natječaja i novog ugovora ti ljudi ostati bez pomoći. Srećom, u resornom ministarstvu ipak su imali sluha, pa su na njihov medijski apel promptno odgovorili takozvanim prijelaznim ugovorima, pa do neželjenog scenarija ipak neće doći. Ovako, da, jutros preobrat, stigao nam je mail u kojem smo obaviješteni kako će od sutra, znači sutra potpisuju se novi ugovori i biti će prijelazno razdoblje kojem će se usluga osobnih asistenata osigurati na naredna 4 mjeseca, odnosno do kraja veljače 2017. godine. Osobni asistent teško oboljenim ljudima njihova je desna ruka. Asistenti im pomažu u osnovnim radnjama poput odjevanja, održavanja higijene, pripreme obroka, a često su im i prijeko potrebna družba. S njima provode 4 sata dnevno, za što dobiju skromnih 2000 kuna. Iako nevelik novac, i taj znači puno ako ste mjesecima pa i godinama bez posla. To je njima neophodna pomoć. Ta osoba asistent im znači pomaže pri obavljanju, znači, higijene, prilikom hranjenja, prilikom priprema obroka, prilikom transfera u invalidska kolica, postelju, prilikom socijalnih kontakata i prilikom zapravo svih drugih stvari koje oni samostalno ne mogu obavljati. Društvo multiple skleroze Split na području Splita i Splitsko-dalmatinske županije djeluje preko 27 godina. Imaju 333 člana, ali je broj oboljelih nažalost veći od toga. Uz Antu Marića, osnivač ove udruge, i Slavko Peljić, koji se i sam godinama bori s ovom bolesti za koju kažu kako ima 1000 lica. Sa izgledam super, sutra mogu biti u kolicima kao što sam nekada i bija, i bija i sa hodalicom, oni sa štakama, danas u štapu, to sve zavisi od dana do dana, da vam reći iskreno. Predrasude okoline česta su pojava koju doživljavaju oboljeli od multiple skleroze. Naročito je ovo vidljivo u radnoj okolini jer oboljeli ne štiti zakonodavni okvir, pa se često nakon suočavanja s dijagnozom vrlo brzo moraju suočiti i s otkazom na radnom mjestu. Sve se ne mijenja. Da je oboljelih od MS-a kad samo dijagnozu spominute, to je problem već na radnom mjestu gdje radi. Problem je pri školovanju, jer bolest, mi je nazivamo bolest sa 1000 lica. Simptomi najčešće su gubljenje vida, trnjenje neke strane tijela, inkontinencija, mokrosna mjehura i tako. Što se tiče, ali to što imam ja ne mora značiti da ima drugi, što ima drugi ne mora značiti da ima ja, i to je sve individualno, to je nevjerojatno. Ali u biti lijeka nema. Iako za ovu bolest ne postoji lijek, klonuti duhom najgora je stvar koja se može dogoditi osobi s dijagnozom multiple skleroze. Najvažnije je pozitivno razmišljanje, da vam rečem iskreno. Ja pomagaju drugima, pomažem sebi. Najviše ja rečem da je u glavi, ne misliti na bolest, radi koliko se da. Kad uhvati šup, što mi rečemo kriza, bolest uhvati nekog svoga maha, da čovjek odmori jednu par dana, ako vidi da nema vraćanja na prvobitno stanje, da je bolje, da se javi svome doktoru, neurologu koji će ga uputiti dalje. Za sva pitanja i nedoumice oko prava koje oboljeli imaju, dobro je javiti se u Društvo za multiplu sklerozu. Tamo ste, kako kaže njihov predsjednik, najbliže izvoru svih potrebnih informacija, a to je prvi i jedan od važnijih koraka u borbi protiv ove bolesti. Povodom večerašnje premijere filma o Antonu Kikašu pod nazivom Nisam se boja umrijeti, splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja danas je primio Antona Kikaša, uspješnog poslovnog čovjeka, istinskog domoljuba, filantropista, junaka Domovinskog rata i pjesnika.
Anton Kikaš, hrvatski građevinski poduzetnik i mecena iz Toronta na svjetske naslovnice je dospio prije više od 20 godina, kada je 31. kolovoza 1991. Boeingom 737 Uganda Airlinesa sa 18 tona lakog pješačkog i protuoklopnog naoružanja za Zbor narodne garde Republike Hrvatske sletio na zagrebački Pleso. Zrakoplov u kojem se nalazio Kikaš presreli su lovački zrakoplovi jugoslavenske vojske i naredili pilotu da odmah spusti avion na pistu zračne luke. Kompletna pretraga zrakoplova uredno je snimljena videokamerom i javno objavljena, dok je Kikaš završio u zatvoru u Beogradu. Kasnije je razmijenjen u Sarajevu s grupom uhićenih oficira JNA na čelu s generalom Aksentijevićem. Kad sam se približio tom Boeingu 707, kako je on nazvao Kikašem avionu, prvo što sam pricnuo jedno dugme, to su bili radari, pa sam pricnuo drugo dugme rakete, pa sam stavio prst na okidač i čekao hoće li pilot slijediti instrukcije. Šteta da je pogriješio, jer su šleperi u organizaciji MUP-a Hrvatske, koji je blagoslovio ovu misiju, čekali u Ljubljani i bili spremni da prenesu to oružje. O tome svemu snimio je film Nisam se bojao umrijeti, a tim povodom primio ga je župan Zlatko Ževrnja, koji mu je čestitao na tom domoljubnom pothvatu. Mi stari sjećamo se tog vremena, teškog vremena u Republici Hrvatskoj, kad je tek uspostavljena naša domovina, bila tako bešćutno napadnuta, bili smo nenaoružani, gospodin Kikaš je evo, većinom svojim sredstvima i još sredstvima drugih naših seljenika osigurao oružje, imao namjeru znači pomoći obrani Republike Hrvatske. Nažalost, zbog eto, tada nacionalne veleizdaje u pojedinim krugovima, bio je zaustavljen od strane srpske avijacije, zatočen nekoliko mjeseci, maltretiran i tako dalje. Glavna uloga u filmu pripala je Andreju Dojkiću, uz kojeg se pojavljuje nekoliko zvučnih imena hrvatske filmske scene, Božidar Alić, Dragan Despot i Duško Gojić, dok je redatelj filma Jakov Sedlar. Želim bih zahvaliti županu koji je našao vremena i interesa da pozdravi gospodina Kikaša i da posjeti pažnju i njemu i filmu koju smo radili za njih 4 godine otprilike, iako se film sprema vrlo, vrlo dugo. I evo, sve što mogu kazati da se nadam da će večeras publika u Splitu uživati u filmu kao što su uživali i u Zagrebu, Vukovaru, Osijeku i Slavonskom Brodu. Anton Kikaš inače živi i radi u Torontu, a nedavno je postao vlasnik jedne televizijske postaje koja prikazuje program na hrvatskom jeziku. U sklopu projekta Turneja Tri Grgura sinoć je u galeriji Dioklecijan u Muzeju grada Splita otvorena izložba zbirke suvremene svjetske keramike i predstavljen je program projekta za 2017. godinu koji u Splitu, Ninu i Varaždinu, gradovima s Meštrovićevim spomenikom Grgura Ninskog, najavljuje mnoge kulturne događaje te spaja kulturnu ponudu gradova koji se diče tim Meštrovićevim spomenikom. Keramejkon je izložba iz zbirke suvremene keramike iz cijeloga svijeta i predstavlja jedno veliko tijelo koje čini bogatstvo zbirke izbora keramike iz Varaždina. Predsjednica Hrvatskog keramičarskog udruženja Keramejkon, Blaženka Štebih-Šojić, kazala je kako se upravo kroz ovaj projekt Turneja Tri Grgura Varaždin predstavlja u Splitu njihovim izborom vrhunske keramike svjetskih umjetnika. Odabrali smo eto neke. Pa mogu reći zaista velikog broja, od Rumunjske, Baltičkih zemalja, Njemačke, Amerike, Kine, Japana, Južne Koreje, Južne Afrike, Amerike do Čilea. Dakle, zaista jedan svjetski pregled keramike, suvremene svjetske keramike, vrhunskih dijela, jer veliki broj tih radova je nagrađen prvim nagradama, ali isto tako nijedan rad nije prošao i ušao u zbirku, a da nije prethodno prošao sud međunarodnog žirija koji ga je onda odabrao za izložbu međunarodnog karaktera koja se kod nas održava povremeno pod nazivom Keramika Multiplex. Izložba keramika iz Varaždinske velike zbirke prikuplja se već 15 godina. Izbor je to od 26 eksponata, iako u Varaždinu ima više od 400 radova vrhunske keramike. Nositelj projekta za grad Varaždin i ravnatelj Varaždinskog koncertnog ureda Raimond Rojnik objasnio je kako se ovaj projekt odnosi na cjelogodišnje razmjene izložaba, koncerata, kontekstualne umjetnosti kroz godinu i to na bazi Tri Grgura u tri grada, Ninu, Varaždinu i Splitu. Znači jedna tradicijska priča, jedna povijesna priča koja je izlučila, da tako kažemo, iznjedrila jednu modernu urbanu
umjetnost i razmjenu umjetnika, potaknula našu mobilnost u umjetnosti i stvorila preko 15.000 gledatelja ove godine, stvorit će preko 50 sljedeće godine, stvorit će nove spojeve, nove udruge, nova prijateljstva. Sljedeće godine, kako je najavio Rojnik, Varaždin će se u projekt uključiti džezom, bluzom, znanstvenim skupovima, kazališnom predstavom Teatra Kerekeš i Varaždinskim komornim orkestrom koji će ponovno u Splitu zajedno s TBF-om izvesti koncert. A što će biti nakon ove izložbe Keramejkon do kraja ove godine i nakon, kazala je pročelnica za kulturu grada Splita Maja Munivrana. Još je preostalo gostovanje splitskog HNK u Varaždinu. Varaždinski HNK je već bio u Splitu, a sad za dogodine, evo, ponovno očekujemo mnogo koncerata, gostovanja, također kazališta, izložbe i vidit ćemo, iznenadit ćete se. Splitski HNK u ovoj godini ima u Varaždinu zvratiti predstavu Mali bračni zločin. A kakve su reakcije za projekt turneja Tri grada općenito, ispričao jedan od idejnih začetnika ovog projekta, Stevo Vučković. Reakcije su, ne znam šta je ona reka, meni je najbolja reakcija bila da je program Tri Grgura, to jest zajednički koncert TBF-a sa Varaždinskim komornim orkestrom, dobio otvaranje velikog Špancir Festa. Znači, cijeli Špancir Fest je bio i Manu Šao, je otvorili su TBF sa jednim fenomenalnim programom, Vili Bedeković, prepuno aklamacija, hoćemo još, i tu mi je sve, sve deklarirano, i ča, i kaj, i moderno, i tradicionalno, udrobljeno je u tu priču i to je najbolji pokazatelj. Izložba Keramejkon u Splitskoj galeriji Dioklecijan bit će otvorena do 9. studenog. Sam projekt Turneja Tri Grgura želi pokazati Grgura Ninskog kao simbola hrvatskog nacionalnog ponosa koji nam dodirom njegovog palca donosi sreću i ostvarenje želja, a svojim monumentalnim izgledom jednako je značajna vizura sva tri grada u kojima se nalazi kao spoj kulturne ponude hrvatskog sjevera i juga. U organizaciji Službe za epidemiologiju i prevenciju nezaraznih bolesti Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije održala se konferencija s temom prevencije ozljeđivanja djece i mladih s naglaskom na prevenciju ozljeđivanja u prometu. Cilj konferencije o prevenciji ozljeđivanja djece jest što podrobnije informiranje javnosti o mogućnostima sprječavanja ozljeđivanja, načinima djelovanja na čimbenike rizika te o javnozdravstvenim intervencijama koje se provode u cilju zaštite života i zdravlja djece i mladih Splitsko-dalmatinske županije. Naime, na inicijativu profesora i doktora Julija Meštrovića osnovano je Povjerenstvo za prevenciju ozljede kod djece i mladih koje se sastoji od djelatnika Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije kao i djelatnika Policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Najčešći mehanizam ozljeda općenito su padovi, a najčešće ozljede su ozljede udova. Međutim, najteže ozljede se zadobiju u prometnim nesrećama, najteže ozljede su ozljede glave, a najčešće žrtve tih pogubnih ozljeda su adolescenti. Doktorica Ivana Bočina iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, koja se ujedno nalazi u navedenom povjerenstvu, posebno je apelirala na roditelje jer su upravo oni ti koji su odgovorni za djecu. Kao dobar primjer navela je projekt Save Kids Life, u kojem su djelatnici zavoda u suradnji s MUP-om djeci nižih razreda osnovne škole edukativnim radionicama objasnili na koji način mogu spriječiti ozljede. Tijekom 2015. i 2016. taj projekt je proveden u nekoliko škola Splitsko-dalmatinske županije, a djeca su shvatila da se ozljede mogu spriječiti u 93 do 95% slučajeva, te su se sami odlučili pridržavati prometnih pravila. A ove godine je u pripremi novi projekt također u suradnji s MUP-om. Nastavni zavod za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije upravo provodi projekte od kojih se jedan odnosi na djecu u osnovnim školama. To je projekt u kojem mi djecu nastojimo učiti kako poduzeti zaštitne mjere i kako zapravo prevenirati ozljeđivanje u prometu. A također imamo i projekt koji će se odnositi na srednje škole. Prva škola koja će sudjelovati u projektu, to je Pomorska škola u Splitu, gdje ćemo učiti i educirati mlade vozače kao posebnu osjetljivu skupinu i podučavati ih tome kako će zapravo djelovati na smanjivanje čimbenika rizika, zašto je to bitno raditi, te ih podučiti kako se oduprijeti vršnjačkom pritisku.
Na konferenciji je istaknuto kako najčešće pričamo o brojkama, kao i da je najveći interes javnosti koja je visina kazne. Ovaj put naglasak je bio na poželjnom ponašanju u prometu, tako da do kazne, kao i posljedice, uopće ne dođe. Iz policijske uprave Splitsko-dalmatinske rečeno je da ove godine niti jedno dijete nije smrtno stradalo u prometu na cestama naše županije. S jedne strane treba skrenuti pažnju njihovim roditeljima, njihovim svim onima koji ih prevoze u svojim prijevoznim sredstvima, a sa druge strane i djeci kazati koja su to prihvatljiva u ponašanju kada su samostalni u prometu na cestu, u ovom slučaju onda samostalne su uglavnom kao pješaci. Ozljede su treći uzrok smrti u Splitsko-dalmatinskoj županiji, odmah nakon kardiovaskularnih bolesti i raka, s udjelom od 5%. Nakon tragične 2009. godine, kada je na cestama Splitsko-dalmatinske županije poginulo 23 djece i mladih, broj poginulih se smanjuje. Zato je i osnovano Povjerenstvo za prevenciju ozljeda kod djece i mladih, koji je prvi i jedini ovakav tim u Republici Hrvatskoj. Središnja tema konferencije bila je sprječavanje događanja ozljeda, kao i primjena postupaka primarne prevencije, jer su baš djeca ta koja su osobito osjetljiva na prometne nesreće, a nema te brojke koja bi mogla zadovoljiti smrtno stradavanje djece u prometu, osim brojke nula. Zamjenik župana Luka Brčić i pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti Tomislav Đomlić primili su jutros predstavnike Lavovske regionalne uprave iz Ukrajine te predsjedništvo Hrvatsko-ukrajinskog društva Split. Lavovska oblast je oblast koja se nalazi u zapadnoj Ukrajini i to na granici sa Poljskom. Splitsko-dalmatinska županija još od svog osnivanja ima razvijenu suradnju sa Ukrajinom, a službeno je 2011. godine sklopila je sporazum o suradnji sa Kijevskom oblasnom državnom administracijom. Cilj sporazuma bio je razvitak i širenje trgovinsko-ekonomske, tehničke i kulturne suradnje, a u okviru njihovog samoupravnog djelokruga, rukovodeći se načelima ravnopravnosti i uzajamne koristi. Temeljem tog sporazuma ostvareni su i brojni bilateralni gospodarski sporazumi, no nažalost onda je Ukrajinu pogodio rat, te se gospodarska pomoć nažalost pretvorila u humanitarnu. Evo, nažalost, zbog ovih ratnih događanja u Ukrajini, Hrvatska i Splitsko-dalmatinska županija je jedna od prvih zemalja koja je izrazila spremnost na svoj način koliko može pomoći. To nas ne čudi jer slično smo prošlost prolazili i slična događanja, ratne vihore, tako da evo već 2-3 godine Splitsko-dalmatinska županija, ovdje moram spomenuti našeg nogometaša, bivšeg Ivica Pirića, koji je igrao nogomet, nakon nogometa evo posvetio se ovom obliku rada, djelovanja, tako da je Splitsko-dalmatinska županija sa našim okolnim gradovima, Makarskom, ovdje Splitom, Kaštelima, Trogirom, uključilo se u ljetovanje, znači djece koja su izravno bila pogođena ratnim stradanjima i na to smo posebno ponosni. Povodom dana hrvatsko-ukrajinskog prijateljstva u Domu kulture Zvonimir održava se večeras i izložba slika počasnog člana Hrvatsko-ukrajinskog društva Split Stipe Tokića, kao i koncert jedinstvenog ženskog ansambla Baduristica Čarobne strune iz revnog grada Lavova iz Ukrajine. Ovaj koncert to je moja mašta koju ja sam mislila već da organiziram ovaj koncert već nekoliko godina. I puno je bilo pripreme za ovaj koncert. I toliko teško me dolazili. 4 granice su prošli cure da bi doći ovdje u Dalmaciju, u Solin, da biste čuli banduru, to je simbol Ukrajine. To je simbol Ukrajine, to je nacionalni instrument. Ovaj značajan kulturni događaj odvija se pod pokroviteljstvom ukrajinskog grada Lavova te grada Solina te Doma kulture Zvonimir Solin. Lavovsku oblast na primanju u županiji predstavljala je Vasilja Metko, glavna stručnjakinja za umjetnost i razvoj kulture iz Lavovske oblasti, koja je istaknula da joj je cilj popularizirati ukrajinsku kulturu u inozemstvu. U budućnosti mi planiramo razraditi nekoliko programa uz pomoć kojeg bi mi nastavili našu suradnju i naravno želimo sve Splićane upoznati sa Lavovskom regijom. Na primanju u županiji predstavnici Hrvatsko-ukrajinskog društva Split i Lavovske oblasti zahvalili su se županiji što je posljednje 2 godine ugostio ukrajinsku djecu sa ratom zahvaćenog područja. Radionica pod nazivom Zdravi odmor danas je organizirana u osnovnoj školi Žrnovnica. Nutricionisti i kuhari govorili su o hrani te pripremali zdrave obroke od žitarica za učenike ove škole.
Promocija projekta i radionica Zdravi odmor organizirana je u osnovnoj školi Žrnovnica za oko 45 učenika i učenica četvrtog razreda koji su imali priliku naučiti više o pravilnoj prehrani i pripremanju zdravog školskog obroka. Sam projekt Zdravi odmor provodi se već 2 godine uz potporu Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Pa cilj radionice je zapravo utjecati na prehrambene navike djece, kako u školi, tako i doma. Znači, utjecati čak i na prehrambene navike roditelja koji su ti koji određuju što će djeca na kraju krajeva pojest, koje će namirnice kupiti i tako dalje. Pravilna prehrana ključna je za pravilan rast i razvoj djece s fokusom upravo na ciljnu skupinu 12-godišnjaka, učenika 4. razreda, kada se najviše može na njih utjecati da usvoje zdrave prehrambene navike. A što podrazumijeva jedan zdravi obrok, kazala je nutricionistkinja Maja Vidaković. Jedan zdravi obrok zapravo to nije ništa komplicirano. Ljudi često puta podrazumijevaju da je priprema nekakve zdrave hrane ili zdravog obroka automatski bljutava i bezukusna. To je zapravo krivo i mi pokušavamo pripremom naših obroka koje nudimo djeci po školama zapravo dokazati upravo suprotno. Da je hraniti se zdravo zapravo jesti, podrazumijeva jesti sve skupine namirnica, znači ne biti isključiv. Recimo, jedan zdravi ručak podrazumijeva unos namirnica iz skupine žitarica, nekakvog kruha, priloga ječma, riže, zobi, unos bjelančevina u vidu ribe i mesa. Isto tako ne treba zaboraviti da polovinu tanjura barem treba dati povrću i voću, uz najzdraviji napitak vodu. Stoga smo upitali četvrtaše kako za njih izgleda jedan zdravi obrok. A pun žitarica, zelja sa puno vitamina i ono da je normalno zdravo, da ima hranjivih tvari i tako. Uglavnom nešto sa kruhom ili za ručak nekako povrće. I još mislim da bez kruha nema života jer je on osnova naše uravnotežene prehrane. Nije važno osvijestiti samo djecu o zdravom obroku, već i roditelje koji ih ne bi smjeli prepustiti brzoj i nezdravoj hrani. Zato je važna i njihova podrška. Kako zdravo može biti zapravo jako fino i kako je za pripremu zdravog obroka potrebno jako malo vremena, pobrinuo se jedan od promotora kulinarstva projekta Zdravi odmor Mišel Tokić, koji je djeci spremio čokolino s ječmom, suhim voćem i listićima badema. Kroz ovaj mjesec nam je akcent stavljen na žitaricu, odnosno na ječam i sve hranje vrijednosti koje se u tom ječmu nalaze, a previše, puno ih je previše, a toliko malo ljudi znaju o svemu tome, tako da evo nekako ćemo pokušati to povezati sa čokolinom, dječjom hranom i evo malo zdravijom prehranom. Četvrtaši su tako mogli vidjeti koji su to kvalitetni i raznovrsni obroci, a zadovoljstvo nije sakrila ni ravnateljica osnovne škole Žrnovnica Matija Šitum, koja se veseli što će mnogi učenici Žrnovnice imati priliku jesti tople, kvalitetne i zdrave obroke. Ako krenemo rano i svaka nova spoznaja, svaka nova informacija je važna svima nama, ne samo učenicima, a njima pogotovo jer su mali i da nauče na vrijeme što jesti, što ne. Na radionici i predstavljanju projekta Zdravi odmor učenici su mogli degustirati zdravi obrok, sudjelovati u kvizu i parlaonici te provjeriti i steći svoje znanje pri stvaranju zdravih životnih navika već u djetinjstvu, koje dugoročno mogu utjecati na zdrav i kvalitetan život. Turistička zajednica grada Sinja pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske i ove godine organizira edukativnu radionicu, tradicijsko lončarstvo, ručno kola iz Potravlja. Turistička zajednica grada Sinja pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske i ove je godine organizirala edukativnu tradicijsku radionicu Tradicijsko lončarstvo ručnog kola iz Potravlja. Tradicijsko lončarstvo ručnog kola iz Potravlja od 2013. godine ima status nematerijalnog kulturnog dobra te ga je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske nominiralo za zaštitu UNESCO-a. Ministarstvo kulture Republike Hrvatske je povodom Dana Europske baštine u Hrvatskoj prikupljalo informacije o različitim aktivnostima vezanu uz kulturnu baštinu diljem Hrvatske na zajedničku temu Baština i zajednica. Kao dobar primjer zaštite, očuvanja i promocije kulturne baštine, prvenstveno nematerijalne baštine koja se usko veže uz zajednicu u cjelini, istaknuto je upravo naše tradicijsko lončarstvo ručnog kola iz Potravlja. Izrada lončarskog proizvoda tradicijskom tehnikom na ručnom kolu uvrštena je u knjižicu koju je tom prigodom tiskalo Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Turistička zajednica grada Sinja u suradnji s Ministarstvom kulture i braćom Knezović iz Potravlja i dalje nastaviti raditi na edukaciji i promociji ovog važnog dijela cetinske nematerijalne baštine. Ovogodišnja radionica održana je 27. listopada u prostorijama Galerije Sikirica
Voditelj radionice i ove godine je bio gospodin Ivan Knezović, koji je među posljednjim majstorima ovog tradicijskog zanata. Polaznici radionice okušali su se u izradi glinenih posuda uz stručnu pomoć gospodina Ivana Knezovića i svi polaznici su zadovoljni naučenim i urađenim. I za sam kraj vijesti podsjetimo se na važnije teme dana. Otvorene nove studentske prostorije u preuređenoj zgradi nekadašnjeg Pomorskog fakulteta u Splitu. Preobrat iz Ministarstva za demografiju, obitelj i socijalnu politiku. Osobe s invaliditetom ne ostaju bez asistenata. Povodom večerašnje premijere filma o Antonu Kikašu pod nazivom Nisam se bojao umrijeti, splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja primio Antona Kikaša. U sklopu projekta Turneja 3 Grgura u Muzeju grada Splita otvorena izložba zbirke suvremene svjetske keramike. Toliko u vijestima za danas, poštovani gledatelji. Ostanite uz naš program, slijede sport i vremenska prognoza. Lijep pozdrav!